pismo ocu. Oslobođen si svijeta. Nema te u prividu. Tamo si gdje voda ne gasi vatru zakonačio. Zakorači u prostoru kome sve je jedno. Sve jedno, savladao si vrijeme. Bješe li to cilj? Oči okrenutih u sebe. Na mom se portretu već nazire tvoj lik. Reci mi, razdužen sa svijetom, gdje to prestaje život? I kako? Jel umrijeti lako? Kao vratiti se domu? No ti si već dao svoje zemaljske odgovore. Holograf neiskazane ljubavi, ovo je pismo tebi. Klupko što odmotava se u sjećanju, u zaboravu tinja. Tinta razlivena po pergamentu djetinjstva.